Za projekt društvenog doma u Jablanovcu osigurana su novčana sredstva u iznosu od 2 milijuna eura. Još jedan objekt javnog karaktera je stradao dijelom u potresu, to je dakle na lokaciji jednog ruralnog dijela grada u Jablanovcu. Danas smo ondje obišli taj objekt, on je također u izgradnji, iduće godine očekujemo da bi trebao biti dovršen. Vrijednost je oko 2 milijuna eura i mi ćemo ponovo na neki način vratiti život u taj prostor grada Zaprešića i dvije vrlo važne javne funkcije. Jedna je dakle društveni dom, mjesto okupljanja stanovnika Jablanovca i dakle osim toga dvije nove vrtićke skupine u tom istom objektu. Vjerujemo da će to biti područni odjel vrtića Maslačak. Gradilište na kojem se obavljaju radovi novog društvenog doma dobro napreduju. Gruba konstrukcija gotova, znači armirano-betonski radovi završeni, čeka se znači krovište, krovna konstrukcija, čelična konstrukcija koja je trebala biti već na montaži, ali zbog vremena odgođena za tjedan dana, tako da idući ponedjeljak ide. Idemo dalje sa čeličnom konstrukcijom i nakon toga sa svim obrtničkim radovima na unutarnjim instalacijama i na završnim uređenjima u objektu. Same građevinske radove očekujemo završiti u rujnu ove godine, nakon čega će se krenuti sa opremanjem objekta i za javni prostor društvenog doma i za objekte koji su, dio objekta koji je predviđen za dječji vrtić. Tako da samo korištenje objekta očekujemo u ranim mjesecima 2025. godine. Rekonstrukcijom su predviđene određene prostorije, a i dalje će tu biti vanjsko igralište. Predviđena je velika dvorana, znači za potrebe cijelog naselja Jablanovec i grada Zaprešića. Predviđene su manje prostorije za kulturno-umjetnička društva, za manje nekakve sportske aktivnosti. Što se tiče igrališta, ono je gradnjom ovog objekta će biti nešto smanjeno. Morat će se napraviti neka preinaka na vanjskom igralištu kako bi ponovno bilo u funkciji, ali u smanjenoj površini. U prizemlju objekta je planiran područni objekt vrtića sa dvije odgojne skupine. Uglavnom se stiže, znači sa intenzitetom na gradilištu, znači stignu svi zaostaci, tako da se stigne taj rok. Oni su sad trenutno u roku i po meni ne bi trebalo tu biti problema što se tiče samog završetka, jer topli dani će napraviti svoje, tako da ćemo moći raditi na tim krovištima, što je kritično sad. Jedino ako duži vremenski period bude sa minusom, nećemo moći ići na konstrukciju, automatski imamo otvoren objekat i jednostavno u tom slučaju ne možemo izvod radove ono što prethodi nakon zatvaranja. Potpuna rekonstrukcija krenula je u ožujku prošle godine. Završetak svih radova i opremanje pak planirani su za sljedeću godinu.